Dobar dan svima. Danas ćemo pričati o kratkim lancima opskrbe i njihove ulozi u stvaranju dobre ekonomije i snažne zajednice. S obzirom da je ZEF Webshop također na jedan način projekt koji uspostavlja kratke lance opskrbe, važno je istaknuti prednosti koje to ima i za zajednicu, za proizvođače, ali i za kupce u konačnosti. U ruralnim se područjima EU oduvijek proizvodi hrana, no tek posljednjih nekoliko godina ta proizvodnja doživljava procvat. Potražnja kupaca za lokalnim proizvodima provjerenog podrijetla te želja za dodavanjem vrijednosti proizvodima kao i poboljšanje njihovog plasmana potaknule su proizvođače na razvoj različitih lokalnih prehrambenih mreža i kratkih lanaca opskrbe. Primjerice, seljačkih tržnica, organiziranje izravne prodaje na gospodarstvima, sustava narudžbi i dostava košarica ili kutija s hranom, pokretnih trgovina i slični projekti. Svaka od tih inicijativa nastaje i razvija se ovisno o posebnostima mjesta proizvodnje, proizvoda koji se plasiraju te zahtjeva i udaljenosti kupaca. Sektor lokalne prehrambene proizvodnje iznimno je važan zato što razvoj donosi brojne gospodarske, okolišne i društvene koristi. Osigurava poljoprivrednicima veći udio dodane vrijednosti u cijeni njihovih proizvoda, osnažuje lokalno gospodarstvo, smanjuje emisiju stakleničkih plinova nastalu prijevozom hrane, razvija sustav sigurnosti prehrambenih proizvoda provedenih na seoskim domaćinstvima, stanovnicima s nižim primanjima osigurava pristup kvalitetnoj i zdravoj prehrani te pomaže održivosti malih poduzeća i gospodarstava. Potencijal je dakle vrlo velik, no sektor lokalne prehrambene proizvodnje i s njim povezani kratki lanci opskrbe još uvijek nailaze na mnogobrojne prepreke, protuslovlja pa čak i predrasude. Prema nedavno provedenom istraživanju Eurobarometra, 9 od 10 ispitanika složilo se da se lokalne proizvode isplati kupovati, te da bi EU trebala poticati njihovu promociju i plasman. Istodobno, gotovo polovica ispitanika izjavila je da je lokalne prehrambene proizvode teško pronaći i razlikovati od ostalih prehrambenih artikala. U svakom konvencionalnom lancu proizvodnje hrane, veliki udio tržišne vrijednosti nekog proizvoda otpada na proizvođače, prerađivače i maloprodajne trgovce za razliku od samih poljoprivrednika. Seljaci prodaju svoje proizvode po niskim cijenama, dok drugi ostvaruju prihod dodavajući vrijednost kupljenim proizvodima. Svođenje broja posrednika između proizvođača i kupaca na minimum osigurava da poljoprivrednici dobiju veći postotak od ukupnog iznosa koji lokalni potrošači potroše na domaću hranu, što je jasan poticaj za izravnu prodaju. Brojni primjeri iz Hrvatske pokazuju na koji način se mali poljoprivrednici suočavaju sa konkurencijom u velikim trgovačkim lancima. Često im je jako teško konkurirati sa vrlo jeftinom uvoznom robom koja je često nabavljena po niskoj cijeni, potaknuta subvencijama i velikim proizvodnim kompleksima iz Europe. Iako potražnja za lokalnim proizvodima očito postoji, da bi se taj potencijal dobro iskoristio te da bi se osmislili i zaživjele održive alternative dobro uhodanim dužim lancima opskrbe, karakterističnim za modernu proizvodnju i distribuciju prehrambenih proizvoda, potrebno je uložiti velik trud. Ne iznenađuje stoga što je taj sektor pun inovativnih rješenja. Postoje brojni primjeri iz prakse koji pokazuju kako su poduzetnici ili mreže dionika nadilazili različite izazove s kojima su se susretali. Na različite načine pokušavalo se olakšati pristup zemljištu, zakone prilagoditi malim proizvođačima orijentiranim na lokalna tržišta, širiti znanje, stvoriti nove strukture, privući potrošače. Sve u cilju pokretanja sektora. ZEF Webshop upravo je jedan takav primjer poticanja kratkih lanaca opskrbe na način da se direktno povezuje kupac i mali proizvođači. No za početak da definiramo što je to lokalno. Lokalno je najmanje jedinica za opisivanje podrijetla nekog prehrambenog proizvoda, a obično podrazumijeva izravnu vezu između kupca i proizvođača, ili barem to da kupac osobno poznaje mjesto gdje se hrana proizvodi. Pojam lokalno najčešće se određuje udaljenošću mjesta proizvodnje od mjesta prodaje, no ta udaljenost može varirati i uvelike ovisi o pojedinom području. Primjerice, u krugu od 30 km od poljoprivrednog gospodarstva u gusto naseljenim prigradskim područjima obično živi dovoljno potencijalnih kupaca za plasman lokalnih proizvoda. S druge strane, u slabo naseljenim područjima u istih se 30 km često nalazi tek nekoliko susjednih gospodarstava. Razvoj lokalnih mreža u proteklom desetljeću potaknuo je redefiniranje pojma lokalno. Stoga on danas podrazumijeva i mnoge elemente koji tek nastaju. Od izravne prodaje na gospodarstvima,
seljačkih tržnica i dućana na poljoprivrednim gospodarstvima do internetske kupovine. Zatim zajedničke pripreme i dostave hrane za različita događanja i distribucije proizvoda u supermarketima. U zadnjem slučaju mnogi se više ne oslanjaju na izravni kontakt proizvođača i kupaca. U tom smislu, pri definiranju lokalnih prehrambenih mreža i kratkih lanaca opskrbe, više se ne vodi računa samo o udaljenosti između mjesta proizvodnje i prodaje proizvoda, nego i o broju posrednika u lancu opskrbe, koji se nastoji svesti na najmanji mogući broj. Najkraća mogućnost je izravna kupnja od proizvođača, upravo ono što je ponuđeno na ZEF webshopu. Drugim riječima, kratki lanac opskrbe znači smanjenje broja posrednika potrebnih da bi se krajnjem kupcu isporučio konačni proizvod. Što je lanac opskrbe kraći, lakše je zadržati i istaknuti autentičnost i izvornost prehrambenih proizvoda u pogledu njihove kulturne prepoznatljivosti, tradicionalnih načina proizvodnje i podrijetla sastojaka. Koje su to sve prednosti kratkih lanaca opskrbe? Dijelimo ih na prednosti za kupce, prednosti za gospodarstvo u cjelini i naravno na kraju prednosti za same male proizvođače hrane. Koje su prednosti za kupce? Današnji kupci sve više razmišljaju o tome što jedu i kakve proizvode žele na svojim stolovima, što je potaknulo rast sektora lokalne hrane u državama članica EU. Zbog različitih zdravstvenih i okolišnih problema tijekom proteklih nekoliko desetljeća, sve više kupaca želi znati odakle dolazi hrana koju konzumiraju. Uz to, istraživanja tržišta pokazala su da se čak 25% ukupnog stanovništva pridržava životnog stila koji je usmjeren na vlastito zdravlje i održivost okoliša, i zbog toga traži zdravije proizvode dobivene održivim načinom proizvodnje. Kupce zanima podrijetlo hrane i željeli bi znati više o autentičnosti, kulturnom nasljeđu, načinima proizvodnje i kontrole sigurnosti proizvoda koje kupuju. Jedna od prednosti kratkih opskrbnih lanaca je to što kupci mogu izravno komunicirati s proizvođačima. Istodobno, mogu im dati povratnu informaciju i predložiti nove ideje, što proizvođačima pomaže u razvoju proizvoda. Istražujući što sve utječe na prehrambenu industriju u Velikoj Britaniji, u nedavnom izvješću stoji kako prigodom odabira prehrambenih proizvoda ljudi najviše vode računa o podrijetlu, dobrobiti životinja, izvornosti, čistoći i pravednoj trgovini, što je dokazano sve većom potražnjom za lokalno i regionalno proizvedenom hranom u posljednjih nekoliko godina. Percepcija domaće hrane među ispitanicima bila je izrazito visoka. 41% njih povezalo je podrijetlo hrane sa specifičnim okusom, a njih 39% s vrhunskom kakvoćom. Osim prednosti za kupce, postoje brojne istraživanja koja pokazuju da kratki lanci opskrbe donose i dalekosežnu gospodarsku korist. Sustav lokalne proizvodnje hrane potiče vertikalnu i horizontalnu suradnju u opskrbnom lancu. Suradnja pomaže izgradnju povjerenja među suradnicima u lancu, a to nadalje potiče osmišljavanje i ostvarivanje inovativnih poslovnih pothvata. Dokazano je da ovakvi lokalni sustavi proizvodnje hrane stvaraju više radnih mjesta i zadržavaju novac u području s obzirom da se troškovi višestruko recikliraju u okviru lokalnog gospodarstva. Tako je jedno istraživanje provedeno u Velikoj Britaniji pokazalo da lokalni sustavi proizvodnje hrane imaju velik potencijal za stvaranje novih radnih mjesta. Godine 2001. lokalni prehrambeni sektor u okrugu Devonu činilo je 550 prehrambenih tvrtki, uključujući prerađivače, veletrgovce, maloprodajne trgovce i ugostitelje. Uz potporu lokalne organizacije koja djeluje na razini okruga, te su tvrtke pokrenule 15 poljoprivrednih tržnica, 18 sustava dostave naručenih košarica, povezali su se s 19 lokalnih dućana, te su prenamijenile 150 hektara poljoprivrednih zemljišta u obradive površine za ekološki uzgoj. Rezultat svega toga je bilo otvaranje čak 113 novih radnih mjesta. Drugo istraživanje provedeno na istom području pokazalo je da je svakih 10 funti utrošenih na naručenu košaricu domaće ekološke hrane donijelo lokalnom gospodarstvu 25 funti, za razliku od 14 funti koliko mu pripadne za isti iznos potrošen u supermarketu. Istraživanje navodi da kada bi svaka osoba, turist i tvrtka preusmjerila samo 1% svoje trenutne potrošnje na lokalna dobra i usluge, 53 miliona funti, što je otprilike 65 miliona eura, godišnje slilo bi se u lokalno gospodarstvo. Osim utjecaja na gospodarstvo, lokalni sustavi hrane imaju pozitivan utjecaj i na okoliš i zajednicu. Lokalni sustavi proizvodnje hrane i kratki lanci opskrbe smanjuju emisije ugljika i ublažavaju negativne učinke klimatskih promjena. Budući da su konvencionalni poljoprivredno-prehrambeni sustavi sve više centralizirani,
Hrana danas prelazi sve veće udaljenosti od mjesta proizvodnje do mjesta na kojima se prerađuje, pakira, te distribuira i u konačnici prodaje. U kratkim lancima opskrbe nema potrebe za transportom i zamrzavanjem proizvoda, pa on iz toga smanjuje emisiju stakleničkih plinova. Smanjena potrošnja ograničenih zaliha fosilnih goriva usporava dostizanje takozvanog naftnog vrhunca, izraza koji se koristi za opisivanje situacije u kojoj se sva tehnologija za crpljenje nafte na svijetu koristi maksimalnim kapacitetom, a ritam isporuke zadovoljava potrebe, nakon čega slijedi i opadanje jer potrebe rastu brže od kapaciteta tehnologije za crpljenje nafte. To će najviše utjecati na male proizvođače. Upravo je ideja o vrhuncu iskorištavanja naftnih izvora jedan od ključnih razloga sve većeg zanimanja za jačanje otpornosti i osiguravanje samoodrživosti ruralnih zajednica. Mnogi poljoprivrednici koji proizvode domaću hranu promiču korištenje sezonskih prehrambenih proizvoda, što je vrlo često povezano s očuvanjem i ponovnim uvođenjem tradicionalnih sorti poljoprivrednih kultura. To može biti povezano sa željom proizvođača da proizvode domaće sorte ili pak s činjenicom da su tradicionalne vrste bolje prilagođene lokalnim okolišnim uvjetima. No sve u svemu pomaže održanju i poboljšanju agrobiološke raznolikosti. U osnovi kratkih opskrbnih lanaca leži izgradnja odnosa s potrošačima, odnosa koje stvaraju vrijednost i pridaju značenje nekom proizvodu i njegovom podrijetlu. Ta vrijednost i značenje i sami donose višestruke koristi. Mogu razviti osjećaj ponosa zbog pripadnosti određenom području, osnažiti društvenu povezanost i potaknuti održivi razvoj zajednice. Sektor proizvodnje hrane je vitalan i u njemu leže mnoge poslovne prilike, a to može biti poticaj mladima da ne napuštaju seoska područja. Osim toga, može pomoći obnovi odnosa između ruralnih i urbanih područja, a gradskim zajednicama osigurati svježu sezonsku hranu i mogućnost da doznaju više o proizvodima kojima se hrane i načinima njihove proizvodnje. Na kraju, iako nisu najmanje važne, tu su i prednosti za male poljoprivrednike. Uspostavljanje kratkih lanaca opskrbe malim poljoprivrednicima osigurava veće mogućnosti distribucije. To mogu biti seljačke tržnice, prodaja na kućnom pragu, dostava hrane u košaricama ili kutijama, kao i online prodaja kao ona koja je dostupna na ZEF webshopu. Osim toga, kratki lanci opskrbe značajno utječu na ekonomsku održivost malih poljoprivrednih gospodarstava. Dok će za jabuku koju ste kupili u trgovačkom centru i primjerice platili 5 kuna, proizvođač te jabuke dobiti pola kune do 1 kunu, ako i toliko, ukoliko je kupite direktno od proizvođača, dobit će naravno punu cijenu. Kratki lanci opskrbe omogućavaju proizvođačima i da ostvare direktan kontakt s kupcem. Tu se stvaraju dugoročni lojalni odnosi i stvara nova vrijednost u odnosu proizvođača i kupaca. Za kraj, lokalni sustavi proizvodnje hrane donose višestruke koristi društvu, poput ekološki održivih metoda uzgoja, svježe hrane visoke kvalitete, angažmana zajednice, obnove veze između ruralnih i urbanih područja. Povezujući se s proizvođačima, kupci postaju svjesni tih koristi, stječu nova znanja i grade povjerenje, što postaje temelj i njihova gospodarskog međuodnosa. ZEF Webshop prvi je projekt u Hrvatskoj kojem je cilj ponuditi online prisustvo malim, lokalnim proizvođačima te promovirati model kratkih lanaca opskrbe koji eliminira posrednike između proizvođača i kupaca. Ovaj jedinstveni projekt danas okuplja više od 15 malih proizvođača, a na Webshopu možete kupiti između ostalog i ekološke lješnjake, kupine ili aroniju, vrhunska bijela vina i kupinovo vino, čašice za kućni uzgoj biljaka, ekološke ručno slikane svilene marame, eterična i aromatična ulja, proizvode mljekara u vlasništvu malih proizvođača, domaći med, pekmeze i brojne druge proizvode. A svaka kuna koju potrošite na ZEF Webshopu ide direktno u ruke tim malim proizvođačima. Nalazimo se u zagrebačkoj Buksi, gdje svakog četvrtka u ovo vrijeme kupce dočekuje hrana. To je hrana koju oni naručuju preko aplikacije Hrana za dobro i to je hrana lokalnih, organskih, ekološki certificiranih poljoprivrednika koja je zapravo prošla nekakav manji put od polja do stola, ajmo reći.
Pa evo, u praksi to je proces koji sad traje već jedno dvije godine i zapravo raste malo po malo. Krenuli smo onako potpuno neformalno i mogu čak reći kaotično sa ono svega dva poljoprivrednika i nekom šačicom kupaca. Malo po malo su i poljoprivrednici i kupci skužili da je to zapravo jedan dosta dobar model kupovine, jer se zapravo izbjegava puno nepotrebnih stvari. Sad smo na nekakvih stotinjak ljudi koji konstantno uzimaju hranu. Uglavnom su to ljudi koji gravitiraju u ovom dijelu grada. Priča lagano raste, za što će nam pomoći sigurno i aplikacija, nova aplikacija, dakle webshop koji radi ZEF. Pomoći će nam jednostavno da smanjimo količinu administrativnog posla. Neke stvari će se jednostavno automatizirati, narudžbe će ići jednostavnije, lakše. Pa priča koju mi ovdje pokušavamo promovirati i pokrenuti je zapravo nekakav malo više osoban pristup. Dakle, ljudi kad kupuju u dućanima, bilo da su to dućani zdrave hrane ili supermarketi, oni zapravo ne znaju kakva je hrana iza tog proizvoda. Oni mogu pročitati nekakve deklaracije, zemlju porijekla i tako dalje, ali zapravo ne znaju o tome gotovo ništa. Ovdje pokušavamo izgraditi nekakav malo ipak direktniji odnos između kupaca koji onda mogu upoznati poljoprivrednike i radimo na izgradnji zapravo povjerenja gdje se mogu kupci i poljoprivrednici se međusobno podupiru na neki način. E sad, sljedeći korak bi bio zapravo napraviti ono što se dešava širom svijeta, gdje kupci nekako su još više involvirani u tu cijelu priču, a to je tako da unaprijed plaćaju hranu. Dakle, recimo konkretno evo naš proizvođač povrća u ovom dijelu godine ima jako nizak cash flow. Tek je krenulo povrće. Mislim, teško mu je pokriti tekuće troškove. Zbog toga, recimo, takve grupe u Italiji, Francuskoj i drugim državama super funkcioniraju jer daju mogućnost da se plati unaprijed. Čak u nekim vrlo razvijenim, gdje je povjerenje jako visoko, grupama kupci i imaju udjele u vlasništvu u zemlji ili u nekakvoj mehanizaciji. Ili se radi nekakva crowdfunding kampanja unutar te male zajednice, gdje onda kupci mogu, ne znam, ako poljoprivredniku treba nekakav stroj, recimo prešo za jabuke, onda oni skupe svoje novce i na taj način se pretplaćuju za sokove, jabuke i tako dalje i to im se na neki način vraća. Ne? Tako da evo, pokušavamo tu napraviti jednu sinergiju između proizvođača i ljudi koji cijene zdravu hranu.